Zahvaljujući gospođi Bosiljki, došla sam pripremljena rodit, znači totalno upućena, znajući koja su moja prava, što mogu zahtijevati. Osoblje u KBC-u, klinici za ginekologiju i porodništvo, nije odbilo moje zahtjeve. Ne znam kako je to u drugim klinikama. Smatram da moja kćer Mila pri rođenju nije oštećena za ništa. I jedan najveći plus mi je bio što sam uz gospođu Bosiljku stekla nekakvo uvjerenje da ne idem patit, nego da idem rodit i da je to nešto sasvim normalno i da ne mora biti neko traumatično iskustvo. I u njoj sam vidjela to nekako povjerenje, dobila sam u nju povjerenje i nekakvu sigurnost i stvarno mi je prošao porod bez da nisam nikog slušala. Svako ima svoju priču i svako to prođe na neki drugčiji način. A Bosiljka, ona upravo tvrdi da bi svima trebalo biti bezbolno. Eto, tako da, ne znam, smatram da bi svaka mama prije nego što ode rodit trebala se posavjetovati, istraživati i uputiti za sve što ju čeka, a za to smatram da je najkompetentnija gospođa Bosiljka.